Baš je dobra fotografija zapravo. Iako je ovdje jako mračno u studiju. Brothers. Ovo je dan 1 daily vlogova, pa kako se osjećate, gospodine Šušak? Osjeća se... Ok. Danas sam... Ok, idemo na neki ljepši setup. Ostavit ću otvorene vrate, dobro. Da vidimo. Nemam mamino svjetlo, njoj, dođi, moramo u tvoju sobu. Ok. Sva živa svjetla koja imaš upalimo. I predivno je bez distorčena. Ova tvoja soba je predobra za YouTube snimanje. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na ovom kanalu. Ovo je jedan od 30 daily vlogova, dan prvi, to sam upravo rekao. I što ćemo... Oprosti Šuško. Što ćemo danas raditi je raditi moj room turu. Sljedeća 2 videa ćemo vjerojatno raditi Šušev room tour, iako ste vidjeli dosta, ali sve jedno. I ovdje ćemo inače snimati jer jednostavno je prebrutalno osvjetljenje u Šuškovoj sobi. Puno bolje nego u mojoj, tako da nabavit ću ja još softboxova i tih stvari, ali dobro. Idemo sad u vlog 1, znači prvi room tour coming up! Šuško, a šta misliš da stavimo na onaj žuti stavak, onaj mali? Zašto? Ali nije ispašće mi kamera, bojim se. Nova je. Evo da pogledam. Ok, ti pričaj nešto ljudima dok ja odem. Baš me zanima što ćeš im pripremiti. Okreni se ovdje ka njima. Tako. Odlično, usjed. Ok, sad im nešto pričaj. Ali stvarno im pričajmo o blog newsu. Reklamiraj se malo. Ja sam Šuš. Dugo sam vremena ovdje. I ponekad me tarlo različiti. No, ipak. On je dobar lik i vi nemate pravo govoriti da kopira Mr. Kačija, jer to stvarno nije istina i to je njegova ideja. Reći će vam sam. Što pričaš ljudima? Pa, neke stvari, pogledaj. Ok. Nekad te naljutim. Dobro, to je istina, ajde, neću ti zamjeriti zbog toga. Ostatak ću vidjeti u editu. Uglavnom, idemo sad napokon room tour obaviti. Znači, ovaj artwork je bio jako zanimljiva stvar kad sam bio mali. Vidite, ovdje je joystick, miš, onaj moj prastar i neke gluposti. Na tome mi se protrgao klik, ovaj tu koliko sam igrao Minecraft, znači to su bili dobri dani. Ok, onda ovdje vidimo ovaj tu čudo, to sam napravio s nogama, kao što već moji stari gledatelji znaju. Onda je ovo tu, ovaj shelf, to mi je za budući televizor koji će biti ovdje. I ovdje su mi neke kape, fali jedna, jer ih ipak nosim, znate. Ovdje mi je nekakav BMW maketa, helikopter, poklon za onaj glupi turnir koji nikad nismo dovršili. Onda, kako je Make It Yours, 550 vati Cooler Masterovo napajanje. Ovdje neke gluposti. Za setup ću vam pokazati šta je ovo. Ovo je za svjetlo. Vidite, može mijenjati boje, može se ugasiti lampa. Ali to nećemo sad isprobati.
Onda dalje imamo ovdje matičnu tipkovnicu i miš kombo. Ovaj neki brod i tako, skeletone, ispod ovih kapa isto nešto. I tako. Onda ako se spustimo od ispod, ovo su neke stvari koje obično prodajem, osim kutije od moje predivne grafičke koja je tamo dalje. Onda ovdje nema ništa specijalno, nažalost ne možete baš najbolje vidjeti, ali dobro. I ovdje su neke najnevažnije stvari na svijetu. Ok, idemo dalje. Dolazimo do ovog ventilatora. Znači, on je bio predivan ventilator. Po ljeti, naravno. Ovdje je balkon. To ne morate znati ništa o tome još. To ćemo na proljetni. Onda ovdje dolazimo do ovog tu ormara koji se iz nekog razloga ne može baš najbolje zatvoriti. Ne znam iz kojeg razloga. O Bože. Žuško, prevarija si me. Ok, ostani unutra. Želiš li van? Ok, ovo ću vam ostaviti ovako. Znači imamo tu 3 čokolade otvorene. To ja jedem svakodnevno. Još u Smajliću. Imamo ovdje čips neke gluposti prastare. Onda imamo ovdje jednu užasnu zdjelicu koju mi je Šuško pametnuo. No dobro, dječju, nemojte se smijati. I ovdje imamo 3 paketa ovog Big Hita koji je puno bolji od M&M's-a. Onda imamo tu vruću deku i sam predivan krevet. I eto, ovdje nema ništa specijalno, malo je razbacan. No dobro, to ćemo kasnije pospremati. Ček malo, gdje je Šuško? Šuško! Evo ga, tu je. Odlično. Bravo Šuško. Svaka čast. Ok, i onda ovo ćemo ostaviti za kasnije jer uopće nije uzbudljivo, realno, ali dobro. Imamo ovdje 3 ova šelfa. Što radiš? Dobro, šta god. Uglavnom ovdje imamo školsku torbu. Ovdje imamo Šuško. Ne, molim te Šuško, kasnije ćemo plesati u sljedećem videu. To sam htio staviti za novi video. Znači, ovdje imamo kutiju za laptop i ništa posebno, ovo još Hama. Šuško. Nemoj to činiti, molim te. Ne, Šuško. Ok, šta god. Ovdje imamo moj clean ormar. Malo uništen, ali ništa strašno. Ovdje imamo malo uništeniji i neke još gluposti. Stvarno Šuško. Ok, dalje. Ovdje imamo policu. Šuško, zašto? Hvala ti. Ok, ovdje imamo znači nekakve gluposti, ništa posebno. Stvarno ništa posebno. Ok. Šuško, sad mi je dosta. Češ ti vidjet. Šuško, brže. Šuško van, ovo je propala ideja, uništio sam si ormar, Šuško van brzo. Ovo nije igra, Šuško. Stvarno nije igra, pogledaj ovo. Šuško, ostani u kutu. Sad je tamo, nadam se da neće stajati probleme. Uglavnom, došli su da mojem... Šuško! Ok, uglavnom. Ovo specifikacije sam vam u opisu i
na mom channel page pod About. Ovdje je jedan